Pozdrav! Ja sam Ines Prološčić, a vi slušate podcast Nezaustavljiva. Tu sam kako bih s vama podijelila korisne alate i primjere pomoću kojih ćete stilizirati svoj steći samopouzdanje i vještine kako bi bile zaista nezaustavljive, te svoje ambicije i snove pretvorile u stvarnost. Jer samo moćne i nezaustavljive žene mogu mijenjati svijet. Dragi moji, pozdrav svima. Današnju epizodu ću započeti s nekoliko pitanja, pa bi vas zamolila sad da sebe da si odgovorite na ta pitanja odmah za početak. Prvo pitanje je kako se osjećate. Kako se osjećate u svom životu i u svojoj koži na dnevnoj bazi? Kako se osjećate uglavnom u svom životu i u svojoj koži? Ovo je jako važno pitanje i važno je da si iskreno na njega odgovorite. Odgovorite mi na pitanje imate li energije za sve i čini li vam se da sve možete ili ste veći dio dana iscijeđeni i osjećate se kao iscijeđena krpa. Naravno, s ovim pitanjima već ste zaključili da ću govoriti o energiji. Uglavnom, u ovoj epizodi ću govoriti ne samo o energiji, nego o brizi za vlastitu energiju. Ovo je toliko važna tema o kojoj se jako malo govori i zapravo u našem društvu ljudi nas spomen energije i brige za energiju uglavnom kolutaju očima, podsmjehuju se i tako dalje. I zapravo ljudi sve dok se ne počnu osjećati iscrpljeno i bez energije ne shvaćaju uopće važnost te energije. I zapravo energija je jedan od tih aspekata našeg života koje mi uopće ne doživljavamo dok sve funkcionira besprijekorno. Ali kad se taj balans naruši, onda mi postanemo itekako svjesni da energija postoji kad nam pofali, jel? I sad ajmo od početka. Znači ja sam isto bila ta osoba koja koluta očima kad netko priča o energijama, meni je to bilo sve nešto hubu, to su meni bile neke gluposti, ali ja sam vam već to rekla i prije, i ako me pratite na društvenim mrežama, onda ste već možda saznali to meni, da vam je moj život jedna velika priča o kontrastu i zapravo sve što sam ikada rekla da nije za mene, da ja to nikad neću, ja sam doslovno sve to nekad kasnije u životu napravila i to sa užitkom, s radošću sam sve isprobala i puno svojih uvjerenja i misli sam s lakoćom zapravo nije bilo u početku lako, ali sam razvila strategiju da ih mijenjam s lakoćom, s relativnom lakoćom i zapravo ne mogu vam opisati koliko mi je ta vještina, ta mogućnost da promijenim mišljenje i da djelujem puno fleksibilnije u svom životu, koliko mi je to donijelo dobrog u životu, donijelo mi je jako puno zabave, jako puno zadovoljstva u životu. Uglavnom svima bi vam to preporučila da se otvorite za vidjeti stvari na drugi način, da se otvorite za coaching, za preispitivanje vlastitih uvjerenja, vlastitih obrazaca, donijet će vam jako puno zadovoljstva u životu, vjerujte mi. Uglavnom, što je sad ta energija? Znači ta energija o kojoj ja pričam, energija je zapravo sve. Znači sve ovisi o energiji. Energija s kojom mi ulazimo u neku akciju će odrediti ishod i rezultat te akcije. I stvarno vidjet ćete i sami kad malo izvrtite filmove iz svog života, znači energija, ta namjera s kojom mi ulazimo u neku akciju je puno važnija od same akcije i od samih postupaka, jer dva čovjeka mogu raditi iste postupke, ali s drugčijom energijom i vidjet ćete drugčiji rezultat. Meni je recimo kuhanje tu jako dobra stvar, jer tu se odmah vidi rezultat. Ako uđeš u taj proces pripreme obroka iz neke dobre energije, jako je velika vjerojatnost da će obrok biti fenomenalnog okusa, da će svi u njemu uživati, ali ako ideš preko volje da nešto na brzinu smandrljaš, to najvjerojatnije neće imati nikakav okus. Znači to mi je jedna od aktivnosti koje ja recimo obožavam, koje mene pune energijom i na tome se odmah vidi s kakvom ste energijom ušli u taj proces. I to vrijedi znači za svaki proces, to vrijedi za razgovore, pogotovo ako morate obaviti neki težak razgovor,
to vrijedi za sve naše odnose, za doslovno sve akcije, sve radnje. Znači jako je važna ta energija, ta namjera s kojom ulazimo u nešto. Tu se isto tako vidi koliko je važna energija i koliko energija postoji i koliko je bitna u našem životu. Uglavnom, znači, ja bih vam sad predložila zapravo da uzmete ovo u obzir što vam govorim, da razmislite malo o toj svojoj energiji, pogotovo energiji koja vam onako prevladava tijekom dana, koja je vaša prevladavajuća energija, jer zapravo to vam određuje cijeli život. Jako je važno shvatiti da svaka osoba zapravo može utjeloviti razne vrste energije. Znači, ta energija koju sad imate, to nije nešto što mora tako ostati do kraja života, znači to se može promijeniti. Neki ljudi se poistovijete kao pa ja sam osoba sa niskom razinom energije, ali to uopće nije istina. Znači to je jedan isto identitet koji smo mi za sebe uzeli, koji mi možemo promijeniti, znači možemo raditi na tome. Možemo utjeloviti drugčiju vrstu energije sa radom i sa određenim postupcima. I sad kako to radimo? Prva stvar je, znači ne mogu vam sad ući u sve žive tehnike, ali ću vam objasniti nešto što možete vi primijeniti, što vam ja mogu ovako prenijeti preko podcasta. Znači prva stvar je živjeti svjesno. Znači osvijestiti to da svjesno kreiramo svoju energiju i da se mi zapravo našim postupcima, da mi određujemo zapravo kakvo je naše energetsko tijelo i da je uopće važna ta briga za vlastito energetsko tijelo. I to zapravo nije važno samo za ljude koji na taj način recimo žele postići neke bolje rezultate u poslu ili u nečemu, nego je to prije svega važno za naše zdravlje. Znači ta briga za energiju je važna za naše vlastito zdravlje. Kad brinemo o svojoj energiji, kad djelujemo, kad brinemo o toj svojoj energiji, znači naše zdravlje je bolje sigurno. A opet kad djelujemo onako protiv svog unutarnjeg kompasa, kad ne brinemo o svojoj energiji, kad nas nije briga kakva je naša energija, kad nismo usklađeni sa sobom, nego djelujemo iz nekakvog plizerstva, recimo iz trebanja, iz moranja, mi u biti u svakom takvom postupku zapravo oslabljujemo to svoje energetsko tijelo. A što se onda događa? Mi kad oslabimo svoje energetsko tijelo, to s vremenom definitivno rezultira. Znači prvo tim osjećajem da nemamo energije, manjkom energije, a kasnije rezultira i različitim fizičkim stanjima i različitim fizičkim bolestima isto tako. I zapravo kad god mi na coaching dođe neka osoba koja je onako iscrpljena, koja nema energije, onda prvo radimo na tome da se ta osoba opet uskladi sama sa sobom, da zapravo nauči prvo čuti sebe, da nauči čuti svoju intuiciju i da se ohrabri slušati sebe i svoju intuiciju, jer jedna stvar je znati čuti, a druga stvar je zaista i poslušati. Za to treba hrabrosti, jer je to jedan korak jedan zapravo put u nepoznato. U biti cijeli naš život je put u nepoznato, samo mi ponekad kad slijedimo ta nekakva trebanja i moranja, mi mislimo da imamo nekakvu kontrolu, kao to nam daje nekakav lažan privid kontrole, ali zapravo mi u svom životu nemamo kontrolu i što prije mi to prihvatimo, prije će nam biti i jednostavnije slušati svoju vlastitu intuiciju i taj vlastiti kompas. Uglavnom, znači prvi korak je zapravo da pomognem ljudima da se usklade sami sa sobom, da nauče slušati sebe i da nauče slijediti taj svoj unutarnji kompas. Sad, s obzirom na formu podcasta, ja ću s vama podijeliti samo nekakvih par stvari koje vi sad možete napraviti da ojačate svoje energetsko tijelo, da se pobrinete malo bolje za svoje energetsko tijelo. Doslovno ću vam predložiti dvije stvari koje mogu, ako ih provedete, napraviti veliku razliku. Znači, prva stvar je gledajte što vas puni energijom, a što vas prazni energijom. Znači, možete si napraviti popis tako da znate koje vas stvari pune energijom, a koje vas prazne. Mi nekad dobro znamo da nas prisutnost nekih ljudi prazni, da nas boravak na nekom mjestu prazni, da nas određena hrana onako da nam spusti razinu energije, a opet s druge strane znamo da nam boravak u prisustvu nekih ljudi jako godi, da nas energizira, da nas određeni postupci koje radimo energiziraju.
da nas određena hrana energizira, da nam onako povećava vibraciju, nekakva svježa hrana je to su obično nekakve fine salate i slično, znači to bi vam predložila da promotrite malo koja vas hrana puni energijom. Onda napravite si popis tih nekih radnji koje se mogu obaviti u par minuta, a da vas onako napune energijom. Recimo, za mene su sve stvari koje radim, a koje me onako napune zadovoljstvom, ispunjenošću, unutarnjim mirom, to su znači te stvari koje dobro djeluju na moju energiju, znači tako će biti vjerojatno i vama. Recimo, neke ljude puni da brinu za cvijeće, da rade u vrtu po nekoliko minuta, da se igraju s djecom, da odu u šetnju, da uživaju u finom čaju nekoliko minuta. Recimo, meni jako pomaže 6-minutno vježbanje i jako volim tako započeti dan. I bilo bi super da kad si napravite popis tih stvari, da doslovno sa jednom od tih aktivnosti započnete dan onako svjesno, da uđete u dan sa svjesnom namjerom da radite na svojoj energiji, da pojačavate svoju energiju, da brinete za svoje energetsko tijelo. Onda ne znam, stvari koje isto ljude pune su izlazak recimo u prirodu, i vi ćete sami shvatiti koje su to stvari za vas. Znači, svaka osoba ima svoje neke specifične akcije koje vas pune, znači uzmite si te akcije, napravite si popis i svaki dan odradite bar nešto, vidjet ćete kakve čudnovate stvari se mogu dogoditi. I još jedna stvar koja je jako bitna i s tim ću zapravo i završiti, znači naše misli su jako važne, znači naše misli, o njima jako ovisi kakva nam je energija, ovisi o tome kakva nam je frekvencija, kakva je naša vlastita vibracija. Zato lovite misli koje vas iscrpljuju i birajte neke bolje misli, znači birajte misli koje vas dovode u stanje radosti, zadovoljstva, jer meni dolaze na coaching svakodnevno ljudi koji su doslovno iscrpljeni u svom životu baš zbog vlastitih misli, znači njih iscrpljuju njihove vlastite misli, jer svaka misao ima svoju neku frekvenciju koja onda utječe na naše energetsko tijelo i neke misli nas stvarno mogu u potpunosti iscrpiti i ljude vlastite misli dovedu do toga da se zaista fizički razbole. Tako da vidite malo kakve su vam misli, napravite nekakav audit vlastitih misli i birajte neke bolje misli koje vas pune energijom. Uglavnom, evo, za sad ostavit ću samo ove dvije stvari. Ako ovo napravite, puno ste napravili i vjerujem da ćete već, ako ove stvari provedete, osjećat ćete se puno energičnije i puno bolje u svom vlastitom tijelu. Evo, isprobajte, pozivam vas da isprobate ovo i naravno kad isprobate javite mi, slobodno podijelite ovaj podcast. Postoji jedno jako posebno mjesto u raju za ljude koji dijele moj podcast, tako da naravno i u mome srcu isto tako da slobodno podijelite ovaj moj podcast sa svim ljudima koji su vam dragi, pa i onima koji nisu, a s kojima dolazite u kontakt, jer vjerujem da energija jednog čovjeka naravno utječe na sve druge i bit će vam ljepše i u obitelji i na radnom mjestu ako svi ljudi budu primjenjivali ovakve stvari i radili na svom energetskom tijelu, svima će nam biti ljepše. Uglavnom, evo, hvala vam svima, hvala što slušate, hvala što dijelite moj podcast i hvala što me slušate svaki četvrtak. Naravno, mi se čujemo i sljedeći četvrtak, a do tad se vidimo na društvenim mrežama, vidimo se na internetu. Pozdrav svima!